Evo nas sada, dragi prijatelji, nakon kratkog predaha idemo mi u glavu uvijek nogomet u sportu nedjeljom. Nikad niste do duše prigovorili tome, ali razlog je, to je najvažnija sporedna stvar na svijetu, tako Tina? Tako je. Puni najveći proračun, kako voli kazati naši nogometaši. Ali šalu na stranu, idemo danas u jednom polurevijalnom tonu, kažemo to tako, u jednom šlager o ambijentu sa sjajnim gostima. Vidjet ćete zašto. Puno ćemo govoriti o nogometu, puno ćemo govoriti o nekim ostalim sportovima, ali da skratimo priču, dva naša draga prijatelja došla su na Uskrs u emisiju Sport nedjeljom, 473. izdanje. Dame i gospodo, u studio ulazi Ivo Šušak i Dalibor Poldrugač. Dobra se ekipa okupila, volimo to, vjerujemo u dobre komentare i dobre teme. Gospodo, hvala lijepa na dolasku. Hvala i vama. Ja bih za početak želio svim gledateljima zaželiti sretan Uskrs i da se lijepo u krugu obitelji provede. Bravo. Ivo, kako ste mi? Odlično, posebno na današnji blagdan i koristim priliku također da čestitam Uskrs svim ljubiteljima nogometa posebno, a mislim da imaju razloga za slavlje svi oni koji vole nogomet. Jasno. Nećemo sad ići, vjerujemo, kroz ovaj razgovor tako duboko sa analizama hrvatskog nogometa, ali moramo neke stvari odraditi. I sad, bez obzira na redovito kolo, još uvijek nam je nekako u sjećanju, dugo smo je tražili, Ivo, jedna vrhunska domaća nogometna utakmica, puna naboja, tjednima se govorilo prije na Rujevici između Rijeke i Dinama. Kao jedan čovjek koji je prošao puno toga u životu, što nam je odgovorila i dala odgovor ta utakmica? Pa, mislim da nije dala konačni odgovor, no činjenica je da je Rijeka potvrdila svoje prvo mjesto koje do daljnjega drži, no mislim da rezultat Dinamo otvara ozbiljnu mogućnost da Rijeku prati, da Rijeku stigne, a možda i prestigne. Dinamo je u pojedinim trenutcima utakmice pokazao da za to ima snage, no Rijeka je pokazala svoju konstantu, ima dobru momčad, ima dobru atmosferu, no Dinamo nije beznačajan klub, niti je Dinamo momčad beznačajna da ne bi mogla iskoristiti neku slabost Rijeke, a ja sam uvjeren da ti slabosti kao i svaka momčad u nekom trenutku ima i da će Dinamo to znati iskoristiti. Dado, Dinamo je obilježio jednu etapu tvoga života, ali isto tako i nogometni klub Zagreb i njega ćemo malo dotaknuti kroz ovaj razgovor. Belupo i tako dalje, ali ajde recimo ostanimo sada na onom nogometnom svjetonazoru, generalnom svjetonazoru i možemo li reći prokomentirati u stvari jedan stav cijele Hrvatske koja kaže dobro bi bilo da Rijeka osvoji naslov prvaka, čisto da, tako da se iskoristi ta jedna dobra prilika koju Riječani eto čekaju skoro 16-17 godina. Misliš li da bi to definitivno dalo vjetar u leđa da se eto malo promijeni nešto nakon 10 godina vladavine Dinama? Pa evo, ja moram priznati na početku, s obzirom da sam sa Zagrebom osvojio naslov prvaka, znamo da je Zagreb jedini klub uz Dinamo i Hajduk koji je osvojio naslov prvaka. U prvom dijelu sezone nisu nas klubovi Hajduk i Dinamo ozbiljno shvatili i tu smo mi napravili svoju prednost. Dinamo u ovom momentu je Rijeku ozbiljno shvatio. Od prve utakmice Dinamo što ima, to je još uvijek vjera da može doći do prvog mjesta i mislim da dogod imaju tu vjeru, imaju nade i da mogu ovoga osvojiti na kraju. Slažem se da možda za hrvatsku javnost bi bilo i priželjkuju osvajanje titule na Rujevici, naravno. Ali dogod je, kažem, Dinamo tu blizu. Ne smije se otpisati. Rijeka naravno da neće mirno spavati. Oni su pokazali
da mogu biti konkurentni. Prošle godine, prošle sezone su bili blizu, nisu uspjeli. Evo vidjet ćemo ove sezone. Naravno, njih dosta se sve, stvari drži u svojim rukama. Pita, naravno, naravno. Dinamo mora čekati njihov kiks. Jasno. Imamo naravno još pitanja, vezano malo ćemo proći ponovno i Dinamo Rijeku, ali naše ostale prvoligaše, zaista tri minute predaha. Vraćamo se u studio, dame i gospodo, na ovu uskršnju emisiju. Ivo Šušak, Dalibor Poldrugač, naši su gosti, ali znate da imamo pritajenog aduta u ruci. Zašto baš ova dvojica će biti u emisiji? Možda se već i natukli. Kratki predah, vraćamo se u studio. Evo nas sad, dragi prijatelji, Ivo Šušak, Dalibor Poldrugač, naši su gosti. Naša nogometna priča je u tijeku. Rijeka, Dinamo, HNL i ostatak priče. U jednom u ovom tjednu izjava sportskog direktora građanskog nogometnog kluba Dinamo je rekla, odnosno Romea Jozaka, uložit ćemo vrlo ozbiljan novac i od sezone 18-19 ravnopravno igrati u Ligi prvaka. To znači da je, možemo sad shvatiti ovu izjavu da je Dinamo polako se pripremio da neće igrati Ligu prvaka. Mislim da... Što kažu zidovi u Maksimiru? Niko u klubu nije u toj fazi razmišljanja, da pače. Mislim, ono što nas tjera, to je vjera da možemo dostići titulu i ove godine. I ja sam uvjeren da, ne želeći Rijeki nesreću, ali da smo spremni svaki kiks Rijeke iskoristiti, posebno što se zadnja utakmica igra u Maksimiru, i vjerujem da Dinamo ima ozbiljne, ozbiljne izglede da i ovu sezonu završi na prvom mjestu i da igra u kvalifikacijama, a nadam se i da dostigne grupu u Ligi prvaka. A što ako Dinamo ne bude prvak ove sezone, ako Rijeka zadrži ovu malu bodovnu prednost, koji je plan B? Pa prije svega mislim da je sportski onda u tom slučaju Rijeci čestitati. Plan B otvara mogućnost ponovno Europe i Dinamo možda tu sezonu može iskoristiti da se ozbiljno etablira u Europi, da prođe možda tu famoznu zimu i da dođe u europsko proljeće. Ja sam uvjeren da za to će biti kvalitete i entuzijazma kod momčadi koja je to u stanju dostići. Kad govorimo sada generalno, naslonili smo temu na Dinamo i na izjavu sportskog direktora Dado. Ali opet sad govorimo, ajmo izaći iz tih okova Dinama, govorimo kao nogometaši, pričamo kao nogometaši. Recimo, hipotetski kažemo, znam da je to teško jer se na neki način ipak radi o klubu u kojemu djelujete, oba dvojica. Često puta u Dinamu su znali govoriti da status trenera nije dvojben. Da, ne samo u Dinamu, nego i u Hajduku i u Osijeku. Jedino u Rijeci u posljednje vrijeme, zadnje 4 godine je konstanta. Neće ovisiti, kaže sportski direktor Dinama, ako ne bude dobar rezultat. Kažu, nemojte, kad govorimo o najboljem igraču, sumnjati. Oni će sigurno ostati u Dinamu. Sad konkretno govorimo o Sudaniju. A bilo je prilika i primjera i prije. Pa mladih nada na kojima se gradi budućnost kluba, je li to bio Vlašić iz Hajduka ili Ćorić iz Dinama, praktički kad se da jedna takva izjava, nismo baš bili svjedoci, bar evo ispravite me oba dvojica, da je ostala ta konzistentna izjava čelnih ljudi klubova naših. Jer to je jako lijepo da ti ostaje najbolji igrač, najveći potencijal, da treneru daš jedan period da funkcionira. Pa dobro, ja moram napomenuti da naši klubovi ne mogu financijski pratiti ono što radi Europa. Ponuda, a možda su na takva izjava? Ponuda kada stigne, pogotovo za naše ekstra talente, sigurno da su to takve nemoralne ponude koje se moraju prihvatiti. Jasno, slušaj, slažem. Mene veseli, u ovom tjednu smo vidjeli i po rezultatima. Mi smo sa 5 igrača zastupljeni, bi trebali biti po ovim rezultatima u polufinalu Lige prvaka. To su sve ti igrači o kojima mi sada govorimo, koji će danas, sutra opet zakucati. Znači, imamo Mandžukića jednog u Juventusu, imamo Luku i Kovačića u Realu. Imamo, nažalost, ozlijeđenog Vrsaljka u Atletiku i imamo Subašića u Monaku. Kažem, sad kad pričamo o tim talentima, to su ti talenti i oni su otišli, ajmo reći neki rano. Dobro.
I oni su neke se u povijesti i prisiljavali da ostanu poput Mandžukića, sjećam se, pa je bio nezadovoljan, pa i Luka Modrić u jednom trenutku je dao jednu nezadovoljstvu klubu, ali kažem, znate, svi smo mi svjesni da je zakon tržišta takav da onaj ko ponudi više, da je ta nemoralna ponuda ili kao što bi neko rekao izuti s cipela sa ponudom da moraš kleknuti. To je jasno. Ali onda zašto se ne da odmah takva izjava? Naša namjera je da se planira stvarati priča oko Vlašića, oko Ćorića, oko ne znam, Mišića i tako dalje, ali ako dođe neka ponuda, naravno da ne možemo odbiti. Ovako se stvara jedna slika ozbiljnosti, jel? Prije svega, Dinamo nije trgovačko društvo i ne može unaprijed najavljivati prodaju nekog od svojih igrača. Plan je da kvaliteta, najviša kvaliteta, ostaje u klubu. Međutim, postoji jedna izreka da prilika čini lopova, tako i ovo. Jasne. Da prilika koja se ukaže klubu, ali i što je vrlo bitno, nogometašu koja rješava klubu značajan dio prihoda, a i nogometašu možda u sportskom dijelu, ali i materijalnom, nešto što se ne može odbiti, sigurno da će u takvim situacijama procjena najviših struktura kluba znati se pravilno postaviti, ali Dinamo sprema mega momčad za sljedeću sezonu, to je činjenica. Da, kazao je, čini mi se, Romeo Jozak, da jedno ako dođu tri tankera puna nafte, mislim, dobro, ja držimo za riječ sportskog direktora Dinama da će to tako biti kad je Dinamo u pitanju. Ajmo mi malo o Rijeci. Gledali smo tu utakmicu, kad kažemo Rijeka, može na nekim utakmicama se desiti kiks, može se i Dinamo dogoditi kiks. Možda će odlučiva zadnja utakmica, a možda i neće. E sad, po ovoj utakmici, kad ipak imaš dva konkurentna sastava koja se direktno sučeljavaju, na takvoj jednoj paradigmi može se dati nekakva ocjena vrijednosti igrača. Dinamo je davao dosta izjava o individualnim kvalitetama svojih igrača u oči dvoboja na Rujevici. Na kraju se pokazao da pojedini igrači Rijeke, poput jednog Andrijaševića, poput jednog Vešovića, izgledaju puno, puno kvalitetnije. Ivo Dado, sasvim svejedno ko hoće odgovoriti od nekih Dinamovih igrača. Puno kvalitetniji. Mislim da snaga Rijeke je u homogenosti, u atmosferu koja i nosi već ozbiljno drugu godinu. Snaga je u standardnosti momčadi, jer Rijeka mijenja samo višom silom najstandardniju postavu i to je Rijekina snaga. Dinamo se oslanja sigurno na individualnu kvalitetu koja je evidentna i čini mi se da će proces rada trenera od početka priprema sve više dolazi do izražaja i da će i Dinamo momčad se homogenizirati. Nažalost, prisutne su neke ozbiljne ozljede tipa ozljede Benkovića, da se momčad stabilizira i onda će i Dinamo uz pojedinačnu kvalitetu pretočiti u momčadsku i imat će pravo da ozbiljno zaprijeti Rijeci u zadnjoj utakmici, a dotle nadat se sportski je to, nije to zloba da će Rijeka negdje posrnuti, što bi dalo vjetar u leđa Dinamu da izbije na prvu poziciju. Često puta, Tina, smo kroz emisiju govorili o našem nogometu. Naši gosti su bili i Riječani i Dinamovci, kad govorimo sada o ovome dvoboju, dva naša trenutno najkvalitetnija nogometna kolektiva i prilično kritički su se, kad treba kritiku pozitivnu shvatiti, odnosili prema nastupima Dinama ili Rijeke, ali hvalilo se na neki način ono što valja. Sjećamo se nastupa Igora Bišćana koji je u datom trenutku kazao da on još uvijek ne vidi nekakav pomak u igri Dinama u odnosu na ono što volimo kazati laičkim žargonom rukopis trenera Peteva, koji već sad ipak izvjesni period je, gospodo, u Maksimiru. Je li možemo samo reći da je razlog tome što nema protočnosti one ljepote koju Dinamo nas navikao kako igrati, ne gubiti loptu na 30 metara? Je li to samo razlog, Ivo ili Dado? Kažem, postavljam pitanje, pa ko odgovori tome što se nema standardne ekipe, odnosno ozljede? Pa evo, ja bi
napomenuo, utakmica prije Rijeke je bila utakmica sa Osijekom gdje smo upravo ovo što si ti napomenuo vidjeli. Znači, od protočnosti, od završetaka akcije, znači tu je bilo preko 30 šuteva po golu. I ovo što si rekao da se ne vidi, na toj utakmici se vidjelo. Dobro. Naravno da se nešto pita i protivnika, pita se i Rijeku. Ne umanjujem kvalitetu Osijeka u tom momentu, ali polako se počinju slagati konture i rad ovoga trenera Petela. Ja vjerujem da Dinamo ima kvalitetne igrače koji polako pokušavaju biti jedan dio, jedna cjelina, jedna momčad. Na Rujevici u nekim momentima je bilo pokazivano da djeluju kao momčad i zato na kraju smo izvukli ovoga rezultat 1-1. Jasno. Koji je još uvijek pozitivan. Kažem, imamo jedan drugi. Ja bi sada ušao malo u jednu sferu koju ljudi ne gledaju, a to je drugi klubovi kada igraju protiv Dinama, igrači sami daju maksimum jer svi žele skinuti skalp Dinamo. Dobro. Rijeka još uvijek, ne podcjenjujem Rijeku, ne podcjenjujem kvalitetu, to je i klub i grad negdje imam jako puno prijatelja i od bivših igrača i od sadašnjih ovoga trenera tamo. Dinamo i Hajduk su ipak klubovi koji pale druge klubove. Da, dobro, to je jasno. I naravno da tu je Rijeka ima jednu ovoga, ajmo reći, bolju priču dok dolazi igrat mirniju, opušteniju nego Dinamo kad... Ali Rijeka je stvorila jednu osim respektabilnu momčad i jednu standardizaciju struke. Žao mi je samo što nema malo više tih Riječana, igrača s Kvarnera, Istre, koji gravitiraju prema klubu Srujevice, da ih je više u sastavu, ali u politiku kluba ulaziti nećemo. Jedan klub koji je zamalo vas zarazio, a jedan vas je zarazio, Ivo, to je bio Osijek, i to vas je lijepo zarazio. Ali jedan zamalo, to je Hajduk, jer je bilo razgovora s Hajdukom. Dvije rečenice od ta dva naša kolektiva. Hajduk, evo, imamo prilike na portalima vidjeti Torcida sklada nove pjesme. Oni su maksimalno uz Hajduk, daju podršku. Hajduk, evo, prijeti mu čak mogućnost da ne bude ni treći ove godine, da bude četvrti. Dakle, uz koji je se pojavio jaki Osijek. Dvije rečenice, tri o ta dva naša kolektiva. Pa prije svega, Hajduk je institucija hrvatskog nogometa i šire, no Hajduk već dugo, ja bih rekao, nekvalitetnim rukovođenjem klubom nije u materijalnoj situaciji koja bi mogla omogućiti normalan rad treneru ili trenerima i zbog toga Hajduk u ovom trenutku nije ozbiljno konkurentan Dinamu i Rijeci. Pa čak i Osijek. Kad je u pitanju Osijek, što mene izuzetno veseli, obzirom da sam u tri navrata bio trener tamo u klubu, gdje sam u dva navrata bio zadovoljan rukovođenjem klubom, gdje sam bio zadovoljan rezultatima. Oba puta smo bili treći u zadnjem mandatu, to je bila grčevita borba za ostanak, hvala Bogu da smo u tome uspjeli, no presudno uz kvalitetu koju potencijal igrača i talenata koja jedna sredina ima, sigurno da je materijalna baza nešto što može osiguravati miran rad. Dolaskom predsjednika Meštrovića, sportskog direktora Alana Petrovića, trenera Zekića i ostalih suradnika, mislim da je Osijek na dobrom putu da uđe ozbiljno u veliku četvorku hrvatskog nogometa sa mogućnošću da možda u narednom prvenstvu, a možda već i ovome, nekog od velike četvorke prestigne pa da bude treći, što ja izuzetno želim, jer sa osjećanima, navijačima u kluba i sa ljudima iz kluba imam izuzetne odnose kao i sadašnji moj klub. Jasno. I ovako pred kraj ovoga HNL dijela prve lige,
čitam, igrači iz čak 33 svjetske države s nastupom za splitski klub. Dakle, da iz 33 svjetske države da igraju u Hajduku. Puno je ili dosta je stranaca i u Rijeci i u Dinamu. Je li to rješenje, posebno kad vidimo koliko Dinamo je dugi niz godina kvalitetno radi sa mlađim dobnim kategorijama, oba dvojica ste uključena u tom segmentu. Je li to naša realnost da se mi moramo sada mučiti sa čitanjem imena i prezimena stranih igrača? Pa ja smatram da i Hajduk isto jako dobro radi sa svojim mlađim dobnim kategorijama. E sad je pitanje u ovom jednom dijelu prilagodbi na seniorski nogomet, u čekanju i u davanju prilika svojim igračima. Sigurno da ja jesam Dinamovac, ali sigurno da me te neke stvari koje se u Hrvatskoj događaju izuzetno smetaju. Jesam za stranca, za kvalitetnog stranca, uvijek jesam, koji će pridonijeti tim mladićima da stasaju, da se razviju u one potencijale. Ali on mora biti razine jednog Tonela, Kufrea i tako dalje, Sudanija. Sudanija, naravno, Samira. I imamo bezbroj pozitivnih primjera. Pa i Rijeka ima kvalitetne strance. Je, apsolutno. Ja moram napomenuti isto moj prijašnji klub Belupo, koji ima u momčadi 10 stranaca. Isto tako. Znači, jasno, a isto tako škola nogometa kvalitetno radi i imamo jako puno talentirane djece u Hrvatskoj u svim krajevima kojima se može pružiti prilika. Znači, ponovno ću se vratiti na nešto što je osnova, a to je materijalna baza kluba. Trebalo bi samo vidjeti koliko je Dinamo u zadnji 15 godina uložio u vlastitu infrastrukturu da bi omladinska nogometna škola Dinama mogla imati, ja bih rekao, evropske uvjete za rad. I hvala Bogu, uz stručni rad koji je ekstra stručni rad koji je krenuo pred 10 godina sa Romeom Jozakom, poslije sa Marijanom Vlakom, i sad moja dužnost je da tu nešto ne pokvarim. Kako znači, ovo je pokazano, da nastavljamo. Ali koliko je Hajduk uložio u vlastitu infrastrukturu da bi ljudi koji su sad dobro ekipirani u omladinskoj školi da bi mogli se raspojasati u radu. Znači, vrlo teško je bez infrastrukture provoditi visoko zahtjevne stručne programe koji se postavljaju pred klubove da bi mogli proizvoditi. Iz tog proizlazi da Hajduk manje proizvodi nego što proizvodi Dinamo, tako grubo rečeno u žargonu. A Hajduk je poznat, po tome ima tradiciju proizvodnje vlastitih igrača. Nažalost, infrastruktura koja je loša, koja je posljedica lošeg materijalnog stanja kluba, ne dopušta mladićima koji sad vode omladinsku školu Hajduka da naprave ozbiljan iskorak prema gore. Evo ovako, i moram pitati jednu stvar koju često u emisiji, evo tu su djeca iz tekvando kluba, naši sportaši, sportašice koji odrađuju vrhunske stvari, jednog dana sanjaju da će biti na Olimpu. Taj Olimp im u principu niko ne smije uzeti osim onog gore. Smijemo li se mi igrati sa talentima ili sa ljudskim karijerama poput Franka Andrijaševića, a on nije jedini koji konstantno u ovoj sezoni igra dobro, evo zabio je svim klubovima u HNL-u. Je li zaslužio po vama poziv u reprezentaciju? Ja mislim da da. Bez okolišanja, ja mislim da da. Iako moram priznati da sa izborom izbornika Čačića, kad su u pitanju reprezentativni kandidati, u 95 slučajeva se slažem, ali u biranje ovog kadra, mislim da Franko Andrijašević je jedna specifika, obzirom da je prošao sve mlađe selekcije. Ali poruka. Poruka je bitna. I ja vjerujem da će on igrama konstantnim kakve pruža dobiti priliku da bude u kadru nacionalne momčadi. Ovo si, Dado, dobro centrirao, iskusnije me treneru i to je pametno, ali ovo mi nećeš pobjeći. Krančevićeva
Veslačka, Dražen Medić, NK Zagreb. Pogled na ljestvicu kaže da Zagreb je trenutno predzadnji sa istim brojem bodova kao zadnji Lučko. Dao si neke izjave prije nekoliko dana vezano za stanje dole. Bili smo osobno sa predsjednikom i trenerom Draženom Medićem na jednoj kavi, čisto da dobijemo jedan dojam. Taj dojam u stvari je bilo ono, ja mislim da kuda idu divlje, ne znam, dalje nastavak, da se neko ne uvrijedi, dakle da se ne zna kud se ide. 2002. godine ofarbani, obojani u bijelo, Cico Kranjčar na čelu kolone, uvjerljivo najviše golova, najmanje primljenih, renesansa u Kranjčevićevoj, to su bila neka druga vremena, sada Zagrebu prijeti treća hrvatska nogometna liga. Pa ja u startu moram napomenuti da je za mene postoji samo jedan nogometni klub Zagreb. Nogometni klub Zagreb sa plavim grbom koji ima svoju povijest i sa kojim sam osvojio naslov prvaka. Neću puno ulaziti u priče. Moj jako dobar prijatelj Antonio Franja je želio organizirati za 10. obljetnicu osvajanja naslova jednu utakmicu gdje bi se okupila ta stara ekipa, znači jedini klub osim Dinama i Hajduka koji je osvojio naslov prvaka. Nije izašao ni došao na pozitivan odgovor odigravanja te utakmice i nije želio dalje nastaviti. Kažem, za mene postoji samo nogometni klub Zagreb sa plavim grbom, a nije samo pitanje sadašnje rukovodstva Zagreba, nego i pitanje malo šira, to je od gradskih čelnika koji su možda i dopustili te neke stvari, da se povijest mijenja. Po meni se povijest ne može promijeniti i onaj koji ne poznaje povijest, koji ne zna povijest, mislim da nema ni svjetlu budućnost. To je stara poslovica, baštineći povijest znamo promišljati u sadašnjosti da bi bili pametni u budućnosti, ali ima onaj, ovo je tema koja će sigurno u sportu nedjeljom biti odrađena. Naravno ćemo pokušati dovesti sve strane koje su u pitanju, jer NK Zagreb je više od nogometnog kluba, barem kad je grad Zagreb u pitanju, a i šire kroz povijest. A i ona pjesma Igra Zagreb, slavi pobjedu, slavi grade, na dresu ime grada, srce kuca zate. E, to je bilo vrijeme kad ste vi tamo žarili, palili, Ivo, u Kranjčeviću, odnosno u Veslačkoj. Moramo čuti vaše mišljenje. Pa prije svega mislim da je kriza, dugačka kriza rukovođenja uzrok sadašnje situacije Zagrebove momčadi, njegovog plasmana. Vraću se na trenutnu situaciju. Nikad u životu nisam mogao raditi dva posla. Biti predsjednik i biti istovremeno trener. I trener gotovo je nemoguće. U strukturi kluba inzistira se, iako naši propisi još izvjesno vrijeme dopuštaju da je sportski direktor i trener, ali su pokazale su svakodnevni rad da ni to nije moguće. Ali biti predsjednik i trener kluba, to je gotovo nemoguće. Nikad nisam mogao raditi dva posla. Mislim da ne postoje tako sposobni ljudi. Dva posla koja nisu kompatibilna u svakom trenutku. Ja sam jučer bio na utakmici, igrali su naši mlađi kadeti dole na Zagrebelu. Prvo što sam nesretan, znači svojevremeno, Zagrebov turnir se igrao u Kranjčevićevoj, znači na stadionu u Kranjčevićevoj, turnir pionira. On je danas turnir mlađih kadeta. On se igra na umjetnoj travi koja je značajno devastirana uz dva travnata terena. Ali koji su maslačci napali? Molim? Terene su maslačci napali. Pa ja kažem, zar ne bi bilo normalno da djeca igraju tamo gdje mala tribinica i tako. To govori o nečemu da se ne znaju prioriteti kad je u pitanju razvoj kluba kroz vlastite igračke potencijale od najmlađih kategorija do seniora. I jednostavno mislim da ta kriza rukovođenja je kolabirala već davno i ovo je
životarenje kada je u pitanju klub sa izuzetnom tradicijom, a što potvrđuje najviše da je uz Hajduk i Dinamo jedini koji je do sad osvojio titulu. I za kraj, kažem, ovo je tema koja definitivno iziskuje u emisiji Sport nedjeljom i ljude iz grada Zagreba, Sportskog saveza grada Zagreba, nogometnog kluba Zagreb, bivših igrača i aktualnih. Otišlo je 7 igrača iz kluba na način kakav se nikad nije nigdje doživio, barem ja nisam pročitao, da je trener, predsjednik kazao samo dođite, uzmite svoje papire ako niste sretni. Kako za kraj komentirate samo, da kažem, tu činjenicu u razgovoru sa predsjednikom Draženom Medićem, njegova trenutna situacija, njegova trenutna vizija i njegov trenutni osjećaj je taj da kaže ko nije sretan u klubu može ići, a ja sam osjetio kao predsjednik i trener da neki igrači nisu sretni, a vidiš Ante, svi ovi tu koji su oko kluba, oni su sretni, uključujući mene. Kakva je to poruka kad vidimo da Zagreb je to tavori na predzadnje mjesto druge lige? Obično dok je neka kriza u klubu, bit je da se svi homogeniziraju, da se svi skupljaju. U Zagrebu smo proteklih dana vidjeli da ne da se skupljaju, oni se razilaze. Evo, to je sve što želim reći. Znači, pitanje je samo ovoga, da li Zagreb zaslužuje ovo što se trenutno događa? Da, i sad tu ja naravno... Ja ne znam koji su ljudi oko kluba da su zadovoljni. Koga ima? Na moje pitanje, opća društvena zajednica nije zadovoljna. Predsjednik je rekao, a koja je to opća društvena zajednica? Dakle, svaki pravi sportaš nikad neće biti zadovoljan neuspjehom. Jasno. Nikad neće biti. I to je ono što stoji. Da. Gospodo, mogli bi ovome jako puno i mene osobno neke stvari smetaju jer sam nekako bio vezan jedni dio svoga opusa i za nogometni klub iz Kranjčevićeve. Žalosno je to sve skupa vidjeti. Nadam se da je se iza svega ovoga ne krije prije svega nekakva kombinatorika, nekakva krinka koja se često zna spominjati da je namjera da se ugasi Zagreb zbog nekih drugih stvari. Mislim da je tu ipak u pitanju nešto drugo, a to je nekvaliteta vođenja samog kluba dovela do toga da je Zagreb evo na praktički uz Lučko prvi kandidat za ispadanje u treću ligu, a onda možda to nije ni loše u krajnjoj liniji. Bilo je klubova koji su izlazili iz tih stvari još bolji. Pa Zagreb je najbolji primjer. Tako je. Eto ga nadje. Bravo, točno tako. U dva navrata je Zagreb bio u trećem rangu natjecanja i vraćao se. To su one vremena koja mi malo da još ne pamtimo, vi bolje pamtite. Gospodo, želim vam puno uspjeha. Neka bude na tradiciji Jozaka Marijana Vlaka na poziciji direktora škole. Ivo. Hvala lijepa. I neka bude još ovih titula u mlađim dobnim kategorijama. Vidim da ste već počeli po kadetima, sa kadetcu počeli slaviti. Neka bude tako interesantno i dalje uz naravno želju neka pobjedi bolje, jer Sport nedjeljom je emisija ne samo grada Zagreba, nego i Splita, Osijeka i Rijeke i svih onih sredina koje nas prate svih ovih godina. Hvala lijepa na dolasku. Kratki predah i vraćamo se u studio. Pratite 473. izdanje emisije Sport nedjeljom.